I 31 godinu poslije suborci sa Luke sjećaju ovako. Čovjeka sam upoznao na najbolji način što se moglo upoznati. Vedar, nasmijan, uvijek spreman na šalu, samozatajan. Luka je bio izniman. Ja se sjećam kad je on došao u našu postrojbu. Stvarno je bio veliki borac, veliki prijatelj je bio. Nasmijan, uvijek vesel, stvarno je bio jedan krasan čovjek. Meni je Luka bio nešto posebno, to je dečko mlad. Pazite, čovjek koji je došao iz Bosanske Posavine, koji je mogao reći što se to mene tiče, što se dešava u Hrvatskoj. Ali nije. Roditeljima je rekao da u Vukovar ide tražiti posao, no otišao je u redove Hrvatske vojske i postao istinski heroj Domovinskog rata. Danas ga se sjećamo po rušenju prva dva zrakoplova neprijateljske JNA na hrvatskom tlu. Ja sam Luku pitao što njemu u stvari treba, s obzirom da ja nisam se susretao s takvim oružjem i oruđem. On kaže treba mi 360 stupnjeva djelovanja. Odveo sam ga u bosanski odvojak. Tamo smo postavili top gdje on mogao djelovati 360 stupnjeva. Sačekali smo avione. Toga dana Luka je oborio dva zrakoplova, a dva dana kasnije još dva. Posle tih dana više avioni nisu letjeli nad našim gradovima, bar tu kod nas u Slavoniji, nisu letjeli onako kako su letjeli prije toga. Već su letjeli negdje malo dalje od grada, od naših položaja i tako dalje. Ako su nadlijetali grad, onda je to bilo u brišućem letu, tako da ga se ne može gađati bilo koje oruđe ili oružje. Svoj život utkao u slobodu domovine, zato mu njegovi roditelji, prijatelji i suborci svake godine na ovaj dan odaju posebnu počast. Volila bi da je moj dan, da sam ja mjesto nikada. E to bilo najljepše. A ovaj mjesec i dan za mene je smrt. Na njegovom grobu na Slavonsko-brodskom gradskom groblju danas su položeni vijenci i upaljene svijeće. Uz one najbliže bili su tu i predstavnici grada Slavonskoga Broda i Brodsko-posavske županije, memorijalnog centra u Vukovaru, predstavnici brojnih udruga proisteklih iz Domovinskog rata te izaslanstvo Hrvatskoga sabora. Dugi je već 31 godina od stradanja jednog velikog hrvatskog heroja, mladića iz Posavine, mladića koji je u Domovinskom ratu u bitki za Vukovar srušio 4 aviona. Evo, ali nažalost i dao je svoj život u obrani naše domovine i Luka će siguran sam biti i ostati utkan u naše srca kao jedan od sokolova koji su zadužili sve nas. Zato ga se kao i ostale poginule branitelje koji su dali svoj doprinos stvaranju slobodne i neovisne Hrvatske države ne smije nikada zaboraviti.